Što će ulazak Hrvatske u Schengen značiti za općinu Brdovec? Kreće obnova rodne kuće Janka Leskovara u Valentinovu kraj Pregrade. Sutra se diljem Hrvatske održava popularna manifestacija Noć muzeja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Slovenski ministar unutarnjih poslova Aleš Hojs zajamčio je prilikom obilaska graničnog prijelaza Cetingrad da Slovenija neće uvjetovati Hrvatskoj ulazak u šengenski prostor. Načelnik Alen Prelec otkrio nam je što misli da će ulazak Hrvatske u Schengen značiti za općinu Brdovec. Ulazak Hrvatske u šengenski prostor odrazit će se i na općinu Brdovec koja graniči sa Slovenijom, a u Harmici se nalazi i granični prijelaz. Pa ja mislim da bi dobro donio. Evo, kad naši ljudi idu u Sloveniju, u Austriju na skijanje ili ne znam, putovanje ili poslovno, neće potrošiti vremena koliko sad troše na čekanje u redu i pokazivanje dokumenata. Mislim da možda u Brdovcu to nije tako, mi ipak imamo manji prijelaz pa relativno brzo ga prođemo, ali to je dobro da smo u jednoj uniji, Evropskoj uniji, sad Schengen, sutra će biti i sama zajednički ćemo imati valuta euro, to nas čeka isto do kraja godine. Mislim da je to dobro i za Hrvatsku i za Brdovec, Bože moj, jasno, ovdje su granice kod nas bile uvijek i zamišljene. Mi uglavnom nemamo granice jer surađujemo sa susjedima Slovencima i prije smo surađivali i sad ćemo surađivati, tu su miješani brakovi, ali bilo bi lijepo da stvarno granice nema, one rampe kad prelazimo da nam ne zaustave, ne pitaju za dokumente, nego da slobodno prelazimo. Evo, ja se nadam da će to poboljšati ukupnu sliku i protočnost i ljudi i dobara s jedne i druge strane. Ulaskom Hrvatske u Schengen otvorit će se veće mogućnosti za realizaciju brojnih projekata poput revitalizacije Kumrovečke pruge. Mislim da će to doprinijeti tome da možda gledamo jedan prostor kao zajednički prostor i onda postoje jasno realne mogućnosti da onda ta pruga stvarno ide do Kumrovca ili još i dalje, jer onda nije važno da li ide djelomično kroz Sloveniju ili Hrvatsku, onda je to sve jedan prostor. Mislim da će onda biti lakše omogućiti da ta pruga stvarno bude obnovljena i da ona služi svojoj svrsi, prije svega nekim stanovnicima općine Brdovec, manjom dijelom, ali onda i Mariji Gorici, Dubravici, Kraljevcu na Sutli, Klanjcu, Kumrovcu, svim ovim područjima koji su možda malo pasivni i manje povezani sa našim glavnim gradom. Načelnik Prelec smatra da će otvaranje granica uvelike doprinijeti razvoju turizma i turističkih potencijala ovog kraja, a Kumrovečka pruga jedan je od glavnih generatora toga. Ciljem njezine temeljite obnove i uređenja, Krapinsko-zagorska županija i grad Pregrada otkupili su od privatnih vlasnika rodnu kuću Janka Leskovara. Za projekt obnove iste odobreno je nešto više od 2,1 milijuna kuna iz Fonda solidarnosti Europske unije. Rodna kuća poznatog književnika Janka Leskovara u Valentinovom bit će temeljito obnovljena i uređena. Grad Pregrada i Krapinsko-zagorska županija otkupili su objekt kako bi poslužio turističke i kulturne svrhe. Kuća je oštećena onom zagrebačkom potresu u ožujku 2020. godine. Dobila je žutu naljepnicu. Odmah nakon toga krenuli smo sa naručili smo zapravo izradu inženjerskog statičkog izvješća, također ishodili od konzervatorskog odjela i mišljenje o da je to kulturno dobro i određenim oštećenjima. Prijavili se odmah čim je to bilo moguće, dakle na natječaj koje je raspisalo Ministarstvo kulture i medija, dakle iz sredstava koje je Hrvatska dobila iz Fonda za solidarnost Europske unije. Dakle, kao što je rečeno, na tom natječaju dobili smo 2,1 milijun kuna za izradu projektne dokumentacije i za građevinske radove koje će se ovdje obavljati. Dakle, riječ je o konstrukcijskoj obnovi. Dokaz kako jedna sredina ima razumijevanja i razumije što znači sačuvati svoju povijest i što znači sačuvati kulturnu baštinu. Grad je osnovao i odbor za očuvanje baštine književnika Janka Leskovara koji je do sada održao niz sjednica i događanja kako bi se upoznali s primjerima dobre prakse, ali i promovirali lik ovoga književnika. U suterenu se planira jedna multifunkcionalna dvorana
koja bi služila osim za prihvat većih skupina posjetitelja i za organizaciju različitih događanja, poput izložbi i gostovanja književnika, ali i za potrebe mjesnog odbora i lokalnih udruga, a sam kat zgrade, odnosno gornja etaža, planirana je za muzejski postav u čast jednog od utemeljitelja Hrvatske moderne, jednog od najcjenjenijih i najpoznatijih hrvatskih književnika, dakle Janka Leskovara, sa njegovom radnom sobom i sa ostalim popratnim prostorima vezanim uz njega i njegova djela. Župan Kolar nadodaje kako je cilj spasiti velikane od zaborava i predstaviti ih novim generacijama. Najavio je i obnovu dvorca Stubički Golubovec, koji je također stradao u potresu, istaknuši kako su time lokalna i regionalna samouprava uspješnije od državne razine po pitanju obnove. U sklopu Noći muzeja u 19.30 u muzeju Matije Skurjenija u Zaprešiću sutra se otvara izložba slika Drage Jančića. Omaža Dragutin Grgas-Beli, izložba je ciklusa slika i slikocrteža na zidu, koje posvećuje svome prijatelju prerano preminulom Dragutinu Grgasu-Belom. Muzej Matije Skurjenija povodom Noći muzeja posjetiteljima će ponuditi izložbu naziva Omaža Dragutin Grgas-Beli. Radi se o djelima slikarskog doajena, likovnog pedagoga, istaknutog društvenog djelatnika Drage Jančića. Sutra u petak u 7.30 na večer na otvorenje izložbe slika uglednog likovnog pedagoga, slikara Drage Jančića, koji je našoj javnosti jako poznat. Izložba je pod nazivom Omaž a Dragutin Grgas-Beli. Izložba slika koja je posvećena kao jedan svojevrsni memento prerano preminulom našem poznatom akademskom kiparu Dragutinu Grgasu-Belomu. Gledajući iz te perspektive, ova izložba je vrlo emotivno prožeta i smislom i u smislu samom i u kontekstu nastalih ovih djela. Autorica predgovora katalogu, Paula Bučar, pojasnila je kakvom se tehnikom Jančić koristio pri izradi ciklusa slika slikocrteži na zidu, te po čemu su one specifične. Slike tehnički karakterno održavaju informel, što je apstraktni umjetnički pravac 20. stoljeća, čiji se izričaj odnosi na guzde namaze, grebanje ili struganje, te spontani proces stvaranja. Karakteristično za Jančića je to što dodaje šljunak u boju koju, kako bi dobio reljefnost i taktilnu komponentu, čime zapravo sublimira i samu teksturu zida. Za vrijeme same manifestacije posjetitelji će moći naravno pogledati stalni postav ulja na platnu i jedan dio crteža Matije Skurjenija. Od radionica preko izložba slika do poezije, ono je što vas u Noći muzeja ove godine očekuje u Brdovcu. Tradicionalno program su pripremili Muzej Brdovec i udruga Ivana Perkovca. U sklopu manifestacije Noći muzeja 28. siječnja u Muzeju Brdovec otvara se izložba Grof Edgar Corberon u hrvatskoj povijesti, koja je nastala u suradnji sa Muzejom Sveti Ivan Zelina i bit će otvorena do 28. svibnja. Otvorenje će se održati virtualno putem video prijenosa na Facebook stranici muzeja s početkom u 18 sati. Izložbu uživo možete pogledati svaki sat, dakle u 19, 20 i 21 sat. I u Noći muzeja, Muzej Brdovec za vas ostaje otvoren do 22 sata. Osim izložbe možete pogledati i stalni postav muzeja. Udruga Ivana Perkovca već se 17. godinu zaredom tradicionalno priključuje Noći muzeja svojim programom u Općoj pučkoj školi u Šenkovcu. Program počinje u 18 sati radionicom magistre socijalne pedagogije Sonje Jarebice pod nazivom Umjetnost i kultura kao lijek u stresnim situacijama. Nakon toga u 19 sati pogledajte prvu samostalnu izložbu Nade Lozar Tomašić Sve moje ljubavi, a u 19.30 slijedi večer poezije. Pa će naši pjesnici, amateri, govoriti svoje ikavske stihove. Večer poezije smo nazvali Popivka Zate. Ona počinje u 19.30, a posebnu keramičarsku radionicu vodit će profesorica Zdravka Kramarić, koja će predstaviti neka nova umijeća keramike sa svim posjetiteljima stare škole. Dojdite Lipovu, Njerbuj Likov, i kuhano vino i kraslini. Valja podsjetiti samo još jednom građane da za ulazak kako u staru školu, tako i u Muzej Brdovec moraju imati COVID potvrde.
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje djelomična naoblaka s mogućim kraćim kišnim padalinama tijekom popodneva. Jutarnje temperature kreteće se oko -4°C, dok će najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića te Krapine dosezati 8°C. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati u Zapadnom dnevniku, a do tada ugodan dan i doviđenja.